mrtvog radi. Bože, Isuse Bože. Uopće ne razmišljam o tome. Samo neka tako kad se sjeti mogu vjerovati da ono... Da ne mislim na to. Kužiš? Ne uvjeram ne pa ne napome da. Da. Samo kad se sjeti mislim što... Isuse Bože, zar mi je to toliko nebitno? Ne, nego tu gdje se nalazimo malo je drugčija situacija. Da, ne. A i nema s kim, ne? Nema se ko, na kao. Da.